U svađama ili raspravama postoje različiti načini na koji se ljudi svađaju. I sigurno si se suočio s ljudima koji baš igraju prljavo dok raspravljate u nečemu. Koliko puta ti se dogodilo da si izgubio ili izgubila određenu raspravu, a nikako ti nije bilo jasno na koji način te osoba točno pobijedila. Točnije, svjestan si da osoba nije igrala, ajmo reći, po pravilima, ali je teško objasniti što je točno napravila. U ovome videu ću raščlaniti tipove sugovornika, to jest 4 načina na koji se ljudi svađaju i kako im se suprotstaviti. Pozdrav, ja sam Borna Rišković i trener sam vještine pregovaranja. Ok, počnimo. Prvi, graničar. Graničar je osoba koja izbjegava temu. Nazvao sam ga graničar iz razloga što me to podsjeća upravo na tu igru, na osnovnu školu kada smo igrali graničar. Za one koji imaju za ovu igru drugačiji naziv, dakle igra se tako da postoje 2 tima, između njih se nalazi linija i jedna strana gađa drugu stranu loptom. Koga lopta pogodi, ispada iz igre i pobjeđuje tim na čijoj strani ostaje najviše igrača. Kako bi što duže ostao u igri, moraš se što bolje izmicati kako te lopta ne bi pogodila. Upravo to. Graničar je upravo to. Ovakav tip sugovornika mijenja temu na način da će diskretno usmjeriti vašu raspravu u željenom smjeru. Naprimjer, ti kažeš trebalo bi uvesti veće poreze za bogate, karikiram. Graničar će preusmjeriti i pitati te, koliko ti zarađuješ da to tvrdiš? Primijeti kako je tangencijalno na toj temi, ali ju preusmjerava. Ono što je ovdje bitno je da se ne daš upecati. Naglasiš osobi da pokušava promijeniti temu i inzistirati na tome da se vratite na ono o čemu ste pričali. Tu će ti pomoći rečenice poput mislim da ti bitnije biti u pravu nego da nađemo neko zajedničko rješenje. Ili kako bi se ti osjećao da samo izignoriram ono što mi govoriš. I tako dalje. Drugo, izokretač. Kao što i sam naziv govori, izokretač je osoba koja svaku tvoju izjavu pokušava okrenuti protiv tebe. Recimo da ti kažeš, smatram da bi se svi ljudi trebali cijepiti. Izokretač će reći nešto poput, želiš reći da ljudi ne bi trebali imati slobodu izbora. Ovo očigledno nije ono što ti želiš reći, nego nešto što ti izokretač nameće. Ovdje je imperativ ispraviti izokretača i vratiti ga na temu. Rečenice koje će ti u ovoj situaciji pomoći su jesam to ja rekao ili je tvoja rečenica interpretacija onoga što sam rekao. Ili možeš li moliti ponoviti samo što sam rekao zadnje? Točno ono što sam ja rekao. Čisto da vidim jesi me čuo. I kada sugovornik ponovi, samo postaviti pitanje, ako sam to rekao, kako si ti onda došao do slobode izbora? Treće, ljenjivac. Ljenjivac je tip sugovornika koji samo traži izlike. Samo traži razloge zašto nešto nije dobro. Zašto nešto ne može, zašto nešto neće uspjeti i tako dalje. Nazvao sam ga ljenjivac jer je ovaj tip upravo to. Ne daje nikakva konkretna rješenja, nego pronalazi izgovore za svaki tvoj prijedlog. Ljenjivci samo pronalaze kritike na sve što ti kažeš, a nikada ne nude neku alternativu. Ti kažeš, možda je bolje da pronađemo osobu koja će nam postaviti to, taj sustav za mjerenje. I sad, ljenjivac će na to odgovoriti nešto poput, to je muka. Jer onda moramo naći osobu koja je dovoljno kompetentna, koja mora potpisati GDPR jer su ti podaci koje imamo privatni. Pitaj Boga koliko će to nas sve koštati. Sad primijeti, ljenjivac samo pronalazi razloge zašto nešto ne može umjesto da predloži nešto. Dakle, rečenice koje će ti ovdje pomoći su kako bi ti želio da se ovo riješi? Što ti predlažeš? Kako ti gledaš na cijelu ovu situaciju? Dakle, želimo potaknuti ljenjivca da on predloži neko rješenje. Umjesto da samo govori ne, jer XY. Četvrto, lažljivac. Lažan. Problem kod lažljivca je što ne kažu samo jednu laž, nego ih zato se zovu lažljivci, nego kažu puno. Sad, strategija kod lažljivca je pronaći 1 ili 2 reprezentativne laži i iskoristiti ih protiv njih. Sad, recimo lažljivac izjavi laž, dolazi sad, u ured, da ti daje nešto moraš napraviti, bla, bla, i ti kao, pa to ne treba još, ne, Ana mi je to potvrdila. Uzet ćemo to kao istinu i iskoristiti na način da ćemo odgovoriti, ako ti Ana potvrdila, kako to da mi se Ana nije sama javila? Ili, zvuči kao da je Ana nešto krivo shvatila, idem razgovarati s njom.
tu će se on početi vrpoljiti. Dakle, svaka laž ima svoju točku pucanja. Ukoliko tvrdnju lažljivca dovoljno rastegnemo, istina će neminovno izaći na vidjelo. Također, rečenice koje ti tu mogu pomoći su, čini se kao da nemam sve potrebne informacije, ili zvuči kao da mi nešto ne govoriš. Dakle, nemamo se zavaravati, svi mi znamo ponekad upasti u jedan od ovih tipova sugovornika. Onda si se nekima i sam prepoznao u neku od ovih situacija. Dakle, poanta ovog videa nije samo da pričamo o tome kako se obraniti od ovakvih tipova, nego i kako da mi sami nekada ne budemo jedni od njih. Moć ovakvih tipova sugovornika se povećava bez suprotstavljanja. Da ti nudim ove alate kako bi tvoje buduće rasprave bile što konstruktivnije, kako ne bi postao žrtva ovakvih, ajmo reći, prljavih igrača. Ovo je samo mali prikaz onoga što radim sa svojim klijentima, kako bi imali sve potrebne alate da dobiju što žele, bez obzira na sugovornika. Želiš da i tebe pripremim na različite situacije i tipove sugovornika kako bi uvijek maksimalno izvukao iz razgovora, prijavi se na konzultacije na bornoj pregovaranje HR. Igri se. Pozdrav!